Jedina hrvatska aukcijska kuća Artmark predstavila je svoju kolekciju djela, među kojima se nalaze imena iz zlatne ere hrvatske umjetnosti u posljednjih 100 godina. Stariji konzultant Luka Filipović najavio je ovu jesensku aukciju zakazanu za 17. listopad. Ovdje se otvorila jesenska aukcija, dakle izložba koja zapravo vodi sve do 17.10. do aukcije koja će biti u hotelu Sheraton. Imamo pregled hrvatske umjetnosti najboljih 110, 120, 130 godina i možemo kroz ovaj način, kroz ove tri prostorije u Artmarku vidjeti i najbolje predstavnike i najbolja djela koji imaju naravno i svoju podlogu. Izdali smo prekrasan katalog koji će svatko dobiti tko poželi, tko ima interes. U planu im je standardizirati tržište ovakvog tipa te pružiti sigurnu kupnju djela koja su ljubitelji umjetnosti mogli vidjeti samo u muzejima i galerijama. Želja velika ove firme je da standardiziramo jedno tržište koje do sada je u najmanju ruku budilo veliku želju, veliki interes, ali bez nekakvih platforma koje su nam možda nudile i povjerenje i nekakvu mogućnost da smo sretni i zadovoljni s tim što nam je zapravo strast, da spojimo sa nekakvom investicijom. Moto Artmarka je Investments of Passion, dakle investicije strasti, tako da htjeli bi biti partneri Hrvatima, generalno i ljudima koji žive izvan Hrvatske, da u principu mogu sa sigurnošću ono što ih je do sada samo zanimalo putem muzeja, kataloga, da mogu to zapravo imati u svom dnevnom boravku. Među autorima koji će se naći na aukciji je i slavni Vlaho Bukovac, kao i Mato Celestin Medović, Slava Raška, Milivoj Uzelac, Julije Knife, Redo Murtić, ali i majstor apstraktnog kiparstva Vojin Bakić i njegov bik. Stariji konzultant Luka Filipović otkrio je malo poznat detalj ovog dijela. Od Božice Dijane i Bukovčevog fantastičnog dijela do Kraljevića koji je toliko malo dijela napravio i ostavio za sebe i da ima netko mogućnost jednu od tih dijela imati u svojem domu, to je stvarno nevjerovatno. Bakićev gips koji, evo, možda ljudi nisu toliko poznati, ali Bakićev gips u procesu nastajanja bronce je ono što prethodi bronci. Znači, gips je jedan od jedan, to je zapravo unikat. Znači, netko ko kupuje bika na ovoj aukciji ima mogućnost biti svjedok vremena za sve ostalo što je dolazilo. I to je nešto što je, recimo, dio povijesti. I zapravo tu povijest koju netko može imati u svojem domu za novac koji je teško zaradio, to je zapravo najveća stvar. Na aukciju koja će se svečano održati u hotelu Sheraton 17. listopada svi su pozvani, dok svoju željenu umjetninu mogu već sada razgledati u kući Amrus na Strossmayerovom trgu. Svi su pozvani doći sudjelovati na izložbu, tj. Na aukciju. Kogod želi pogledati prethodno prije aukcije samu izložbu, slobodan je posjetiti na svaki dan u galeriji između 11 i 19 sati, uključujući i subotu od 10 do 14 sati.